Dobar vam dan, dragi slušatelji. U programu Radio Postaje Ljubuški predstavljamo događanja u slopu adventa u Ljubuškom. Imamo i gosta u studiju, s nama je Zvonimir Mikulić Đono. Zvonimire, dobar dan i dobro nam došli. Hvala lijepa, dobar dan vama i vašim slušateljima. Hrvatsko kulturno društvo Napredak, podružnica Ljubuški, u godini tijekom koje obilježava 120. obljetnicu utemeljenja, a kao dio bogatog adventskog programa našeg grada, poziva sve vas, dragi slušatelji, na predstavljanje knjige Kal, autora Zvonimira Mikulića Đone, našeg današnjeg gosta. Ovo predstavljanje će biti upriličeno večeras u kulturnom centru s početkom u 20 sati. Reći ćemo odmah na početku da će u programu uz autora sudjelovati Anela Rožić-Vrankić, profesorica, profesor Mate Grbavac. U glazbenom dijelu programa nastupit će učenici glazbene škole Ljubuški. Dakle, večeras predstavljanje knjige. I pitanje za našeg gosta, koja je ovo knjiga, u stvari koje je ovo vaše djelo po redu? Pa ovo je roman koji je šesti naslov po redu i ako ne računamo, a hoćemo računati i slikovnicu Herceg Stjepan Kosača, znači sedmi naslov. Ovo je četvrti roman, imam još jednu zbirku novela, zbirku poezije i znači slikovnicu Herceg Stjepan Kosača gdje sam bio autor pjesme u slikovnici. Kakav je ovo roman? Kako biste ga opisali? Pa svi moji romani su načelno romani o, ja bih nazvao to uvjetno rečeno, malom čovjeku, o čovjeku samozatajnom, tihom. Možda bi se neko mogao i prepoznati o nekom susjedu, rođaku. Svi moji romani su, izbjegavam pomalo velike teme, tako da i ovaj roman o jednom muškarcu koji se zove Martin, koji je intelektualac, možemo reći onako već u solidnim godinama, 50-ak godina, nije oženjen, pomalo nije se ni snašao u ovo vrijeme tranzicije i živi svoj život i nije, recimo, imao jedan dar, to je pisanje, ali je ostao kao neostvaren književnik poslije mnoštva odbijanja na određenim natječajima, kako su mu vraćali njegova djela, pomalo i digao ruke od toga. Da, roman nosi naziv Kal. Što bi bio Kal? Pa, glavna karakterna osobina tog mog lika, glavnog protagonista, je poprilično je karakterna osoba, što bi se reklo, svi znamo za neki postupak zagrijavanja željeza i naglo ohlađenja da se postigne veća čvrstoća, a i znamo kao za uzrešicu u našem svijetu gdje se kaže neko je tvrd kal, znači poprilično karakteran čovjek, a s drugu stranu imamo i kal kao sinonim za blato, znamo svi za kaljače, unatoč svemu, unatoč sjaju u kojem se čovjek nalazi, može biti u nekom svojevrsnom moralnom kalu i to se isprepliče jedno i drugo, tako da je to neka simbolika naslova. Da, evo vidimo ilustraciju, dakle na naslovnici, radnja se očito događa negdje u nekoj većoj sredini, ovo je tramvaj u pozadini. Pa jest, to je tramvaj i gradnja se događa, recimo, primjerice, može to biti Zagreb, meni je Zagreb nekako na srcu još iz studentskih dana i evo po ilustracijama. Da, i plavi je tramvaj. Da. Plavi je tramvaj, baš je boja zagrebačkog tramvaja i to sam posebno naglasio autorima likovnog uratka, to su brat i sestra, znači Jona i Simona Baršić, daroviti mladi ljudi i mislim da smo s njihovim likovnim rješenjem postigli još jedan pomak uopće za cjelokupan izgled knjige i dojam koji ostavlja. Evo ja prelistavam knjigu, sadržaj je kako knjiga ide ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja, pa jedne jeseni, pa ljubav u doba bolicije. U principu roman se odvija u tjedan dana, znači kako kaže
imamo i stih nekad iz vremena dok sam ja slušao rock'n'roll, ima jedan stih koji kaže, a jedan poziv mijenja sve. Da. Otprilike se i tako događa, već sam naglasio, znači da ne bi sad previše ni otkrivao u romanu. Isto je nekakve njegove kolotečne glavnog lika, jednim pozivom se sve naglavačke mijenja, pa ja bih rekao čak i na bolje, jel? Eto, to nam je drago čuti. Koliko ste pisali, koliko vam je vremena trebalo za ovaj roman? A joj, to mi je uvijek pomalo, nikad nemam neku posebnu evidenciju, čini se sam tu naglasio, samo kad sam završetak romana je bio negdje u doba korone, negdje pred Uskrs, čini mi se, 21. ako sam dobro. 2020. Ja, 20. Da, onaj, a malo je možda to, nekad traje to i godinu, dvije, sad ima roman koji je još u ladici, koji sam pisao 2013. Uvijek pustim da to malo odleži i ovako, pa onda malo i procijenim situaciju, još imam recimo taj jedan, nije završen za tisak, ali jeli, u nekom recimo to radnoj verziji, a eto pisan je prije skoro 10 godina. Da, lijepo je evo i ova zadnja rečenica u romanu koja kaže savršeno vrijeme za živjeti ljubav, znači da je ljubav pobjeđuje na kraju. Pa ljubav pobjeđuje, ništa bez ljubavi, to je jednostavno u našim životima tako, može biti svega, ali ako nema ljubavi bilo koje vrste, jeli, onda je to poprilično promašen život. A to je pozitivna poruka cijelog romana. Pa jest pozitivna poruka, opet velim, Neću previše otkrivati, ali evo, unatoč i nekim nedostacima u tim njihovim životima prevladala je opet jedna pozitivna stvar, a to se da. Vrti se oko ljubavi. Jel? Evo, govorimo i najavljujemo večerašnje predstavljanje romana. Pozivamo vas, dragi slušatelji, dođite i dođite, kupite knjigu, poslušajte što će reći predstavljači. Tko vam je sve, evo, neke smo spomenuli, tko vam je sve pomogao evo, pri objavljivanju pa knjige? Ovako, što se tiče suradnje na realizaciji, to je otprilike skoro pa, znači, roman je objavljen u nakladi Hrvatskog kulturnog društva Napredak Ljubuški, s njima stalno surađujem, osim prvog dijela, sva ostala dijela sam objavio u njihovoj nakladi. I tu je za nakladnika već Ivana Barišić kao voditeljica ovog napretka. Onda lekturu i korekturu je odradila opet Anela Rozić-Vrankić, koja će večeras s nama biti, a recenzenti su Anela Rozić-Vrankić i Boris Brkić. To je ovo što ste pročitali, dva naslova u sadržaju, znači jedne jeseni i njih dvoje, tako i ljubav u doba abolicije, to su naslovi njihovih pogovora. Uh-huh. Već sam spomenuo, znači ilustracije na ovitku su i ona i Simona Barišić, tisak je graf tisak Grude, a opet bez financijske potpore, to su opet grad Ljubuški i naša županija i ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske koji su financijski dali potporu da se djelo može objaviti. To su suradnici, mislim da nisam nikog zaboravio. Da, s obzirom da ste, kao što ste rekli, ovaj roman ste pisali 2020. On je, evo, vruće su korice. Ja. Upravo je izašao iz tiska. Pitali su me na što miriše, ali ja na svježe otiskanu knjigu. I to je baš lijep miris. Miris pa knjige je baš lijep miris. Možda je taj miris nešto što nedostaje ovom svijetu danas, ovom hladnom svijetu. Pa evo, unatoč svemu, može se ono reći, danas je svijet je dosta i brz i dinamičan i društvene su mreže. Bojim se da ljudi sve manje i manje imaju i odgajaju se tako, čak i djeca, sve manje i manje je koncentracija da bi se čitalo ovo ono, ali unatoč svemu tomu, ja što vidim, ti krugovi koji jesu u knjigama, koji jesu, opet malo prije smo spominjali ljubav, neće se to tako lako ni izgubiti, ostaće knjige i ostaće tiskana knjiga po mom mišljenju i bit će uvijek ljudi koji čitaju. Nevjerojatno je, mene uvijek iznenadi reakcija od nekoga koga ne biste očekivali, iznenadi me pozitivno da ljudi čitaju i da vole čitati i da im to nešto znači. A onda znači i meni kao čovjeku koji piše, jer osim tog zadovoljstva, ova druga su sva reducirana u smislu, jeli, sad nekog materijalnog
boljitka i tako dalje, to je tako i okruženje, ali zadovoljstvo što su i čitatelji zadovoljni i ne treba više. Evo, ja sam uputila poziv svim našim slušateljima, pa možda i vi kao autor da pozovete sve da dođu večeras. Pa u svakom slučaju, hvala lijepa i vama na pozivu i potpori. Ja pozivam sve koji su slobodni, znači u 20 sati u Kulturni centar, predstavljanje mog romana Kal. Nadam se da ćemo provesti jedan sat vremena ugodnom razgovoru o knjigama i uz glazbenu pratnju, tako nadam se da će biti jedna mala promjena, a evo pogotovo poslije ovog mjesec dana nekakvih sportskih događanja od kojih također ne bježim, ali evo mislim da je lijepa promjena pred blagdane i da ćemo se lijepo provesti. Budite nam dragi gosti večeras u Kulturnom centru ovdje u Ljubuškom s početkom u 20 sati. Naš dragi gost bio je Zvonimir Mikulić Đono. Hvala vam lijepa. Hvala vama na pozivu i evo ja ću samo iskoristiti prigodu čestita, znači na dolazeće blagdane, Božić i sretno novu uspješnu godinu 2023. svim slušateljima Radija Ljubuški. Hvala vam.